Štovani gledatelji, vi prljavi vojeri, nasankani ste, iznenađeni ste, jeli? Očekivali ste onog palanačkog imbecila i njegovog retardiranog frenda u njihovim obskurnim i trivialnim pripovijestima. E pa vjerujte mi na riječ, gospodo. I ja sam bio i to ne malo iznenađen, videvši da me to vlaško pse to kompromitira i opanjkava diljem svebrižja, pritom vrijeđajući moj etnicitet. Ja kao čistokrvni Kroat to ne mogu i neću tolerirati. I stoga sam bio prinuđen na ovaj, tako rekuć, video desant, jeli? Garantiram vam, vaš Slaviša, majčino će mlijeko da propiša. E, zgodno, vidite, srok.